Si u treningu si, a? Još uvijek sam malo u treningu, ali prvi put evo da neću nastupiti na ovoj utrci. Nećeš nastupiti? Ne. A što je razlog? Pa razlog je što... Nisi u tom filmu, jel? Pa ne, razlog je zapravo zato što i puno sam se sad više posvetio ovoj regati, puno više trenerstvu. Mm-hmm. Imamo sad već dva stvarno kvalitetna dečka koja su, ja mislim, sad veći, na veće, puno većoj razini od mene. Mm-hmm. Tako da nema potrebe da ja nastupim. O kojim dečkima govorim? Pa prije svega, znači, to su dva dečka iz kluba Matija Ljubek. Brulo Kumpes, 19-godišnji, znači prva godina seniora i U23. Prošle godine je bio drugi na Europskom prvenstvu u maratonu. Ove godine smo počeli malo raditi više na sprintu i na olimpijskim disciplinama i evo sad je ovo prva prilika da ga iskušamo. A drugi je dugogodišnji reprezentativac Štefo Luc, koji je iz Slavonskog Broda prešao u Matija Ljubek i da proba ovdje nešto više napraviti. Ajmo nakon ovoga što smo izreklamirali ovu 15. međunarodnu memorialnu regatu Matija Ljubek, ajmo malo kadrovima do našeg popularnog zagrebačkog mora Jarun i reci nam dvije rečenice. Ko dolazi? Je li standardno mađarska postava, barem u memorialnoj utrci, i ovoga puta u Zagrebu će biti? Pa znači, ovo znači 15. izdanje znači memorialne regate i u sklopu znači 15. utrka Matija Ljubek. Dolazi je upravo sportaš kojeg vidimo, znači Šaru Di Palo, on je sigurno najavio, on je upravo prošli petak bio treći na mađarskoj kontroli, će bi najavio da je izuzetno kvalitetan. Pored njega znači, će biti naši sportaši iz Srbije, Bosne, Italije, Austrije i također sportaši iz Slovenije. Prijave se još primaju oko još jedno dva dana, tako da očekujemo još neke sportaše. Također bi isto naglasio da će se znači, u sklopu regate održati i utrka, znači već sad tradicionalna šesta utrka za osnovne škole u Dragon Boatu, znači u Dragon Čamcima i utrka znači za odrasle isto u Dragon. Je li bilo problema u organizaciji, mislim prije svega financijski, ili je grad pomogao? Pa kao i svake godine mi smo znači, u nekom financiranju grada, znači dobijamo određena sredstva svake godine za tu regatu. Do sada nije problema bilo nikakvih. Odlično, ali da ostanemo sad da gledamo ove mlace. Nikica, nakon tebe izgubili smo nekakav osjećaj prema kanu, onako u doslovnosti, govorimo o kanu na mirnim vodama i kajaku. Što je sa pomlatkom? Malo ti si spomenuo dvojicu iz svog kluba, ali generalno govorim. Da, malo smo se jesmo primjerili, ali sad stvarno smo već puno zadovoljni pošto znači, prošle godine smo imali dečka iz Slavonskog Broda koji je bio evropski prvak i bio je drugi na svjetskom prvenstvu juniorskom u olimpijskoj disciplini K1 1000. Iz mog kluba isto imamo jednu djevojku koja je isto olimpijskoj disciplina bila među šest na svjetskom prvenstvu. Sada isto dečko iz mog kluba, znači Brulo Kumpes, koji ima medalju sa evropskog prvenstva u maratonu. Znači, polako neke stvari sjedaju na svoje mjesto. Ajmo za kraj, kad počinje natjecanje subotu i nedjelju? Evo, znači, subota je znači, 21. počinje u 10 sati, memorialna je u 12. I htio bih još samo naglasiti znači, da je ovo prvi put da radimo regatu dva dana. Drugi dan u nedjelju je znači, prvi Zagreb Open Water Festival, gdje će biti znači, polešto za sve. I kajak, kanu, i rekreacijski, i mirna voda, i divlja voda. I nakon čega će biti zapravo utrka u jednoj novoj disciplini stand-up paddling. Stoga pozivamo sve građane da dođu, da probaju. A bit će lijepo vrijeme, pa neka probaju, neka dođu do popularnog Zagrebačkog mora Jaru, naše regatne staze.